Lijep pozdrav svima. U ovoj lekciji ćemo odrediti vrijednosti trigonometrijskih funkcija. Što to znači? Dakle, mi ćemo imati zadan neki kut ili u stupnjevima, recimo 45 stupnjeva ili u radijanima pi četvrtina i mi ćemo za taj kut trebati odrediti ili sinus, ili kosinus, ili tangens, ili kotangens. Dakle, jedno od ove četiri osnovne trigonometrijske funkcije. Konkretno u ovom primjeru sinus pi trećina i kosinus pi trećina. Na četiri načina ću vam pokazati kako se to može. Dakle, jedan je iz tablice. Tablica sadrži neke vrijednosti kuteva, neke mjere koje se najčešće koriste. 0, 30, 45, 60, 90 ili u radijanima. Sjećate se kako se radijani pretvaraju u stupnjeve. Samo umjesto pi upišite 180 stupnjeva. 180 dijeljeno 6 je 30 stupnjeva. To sam objasnio u lekciji radijanska mjera kuta. Možete pogledati ako vam nije baš najjasnije. Ok, no ajmo krenuti jednom. Sinus od pi trećina. Dakle, nađem tu pi trećina. Imate ovu tablicu ispod ovih videa na mojoj stranici koju možete preuzeti. Sinus, evo ga, sinus od pi trećina je tu korijen iz 3 kroz 2. To je jedan način. Drugi način je skicirajući brojevnu kružnicu i ucrtavajući ovaj kut i onda procjenu. Da vidimo. Pi trećina, rekao sam, vama je zgodnije u stupnjevima raditi. 180 dijeljeno 3 je 60 stupnjeva. 60 stupnjeva je dakle kut tu negdje. Evo ga. To je kut od 60 stupnjeva. Sinus je ova vrijednost. Dakle, ovo je jedinična kružnica. Polumjer je 1. Ovoliki je sinus. Kako ćete vi odmah znati? Gledajte, sve broje, sve vrijednosti sinusa imaju neki slijed, neku logiku za sve ove najvažnije kuteve. Pet najvažnijih kuteva. Gledajte, radi se o polovinama. Sve su to polovine. Znači, napravit ćemo ovaj dio od 0 do 90. I korijen. I brojimo od 0. Dakle, prva vrijednost je korijen iz 0 kroz 2. Sljedeća je korijen iz 1 kroz 2. Pa korijen iz 2 kroz 2, korijen iz 3 kroz 2 i korijen iz 4 kroz 2. Amo sad ovo malo srediti. Korijen iz 0 je 0. 0 kroz 2 je 0. Korijen iz 1 je 1, pa onda to ne moramo pisati, pa to ostane jedna polovina. Dakle, sređemo ono što se da. Korijen iz 2 kroz 2, to ostaje tako, to je u redu. Korijen iz 3 kroz 2 također, nema smisla da vadimo korijen iz 3, iracionalan je broj, dakle previše decimala. Korijen iz 4 je 2, 2 kroz 2 je 1. Evo ga, i to su te vrijednosti. Kao što vidimo, vrijednosti sinusa od 0 do 90 stupnjeva su sve veće i veće. Dakle, radi se samo da morate zapamtiti tih pet brojeva, zapravo korijen iz 0 pa do korijen iz 4, sve kroz 2 i to je to. Gledajte, najmanji kut je 0, njegov je sinus 0. Potom od 30 stupnjeva je sljedeći, znači njegova je vrijednost jedna polovina. Pa je 45 sljedeći, to je korijen iz 2 kroz 2, vidite ova vrijednost je sinus. Sljedeće 60, to je korijen iz 3 kroz 2 i od 90 bi bio 1. Dakle, to je korijen iz 3 kroz 2. Što se dalje događa? Kako kut raste, sad vrijednosti sinusa počinju padati. Vidite, od 120, sad je opet to korijen iz 3 kroz 2 kao tu. Od 135 je korijen iz 2 kroz 2. Od 150 je jedna polovina, 0. I sad opet te iste vrijednosti, kako idemo po ovim najvažnijim kutevima, se ponavljaju brojke, samo može biti plus minus. I to je to. Kosinus se ponaša na isti način, ali obrnuto, on krene padati. Pazite, od 60 stupnjeva, dakle ovo je sinus, a ovo je kosinus. Krenimo od 0, ovo je 0 stupnjeva, kosinus je ovoliki, dakle 1. Na 30 stupnjeva, ovo je sinus, kosinus je malo manji, vidimo da je to velik broj, to je korijen iz 3 kroz 2. Na 45 korijen iz 2 kroz 2, jedna polovina i 0. I tako dalje. Dakle, pokazao sam vam na drugi način. Treći način je pomoću kalkulatora. Sinus pi trećina. I to kalkulator možete na dva načina. Prvi je da namjestite kalkulator da vam piše negdje slovo d ili deg. To znači da vrijednost kuta morate ubaciti u stupnjevima. Što znači da umjesto pi pišete 180. Dakle, 180 kroz 3 će biti 60, ukucat ćete u kalkulator, sinus od 60. Postoje dva tipa kalkulatora, mislim da si imate ovaj noviji, u kojem prvo upišete vrijednost, naziv funkcije sin, kliknete na tipku sin, i onda 60 jednako je, i što ćete dobiti? Dobit ćete
0,866 i tako dalje. E sad kako to prebaciti u oblik s korijenima i razlomcima? Možda imate tipku na kalkulatoru, ne znam, ali ako je nemate, gledajte, 0,866 je, znači ako dobijete otprilike ovakav broj, još mnogo decimala, to je korijen iz 3 kroz 2. Ovo također, ovih 5 vrijednosti koje će vam se najčešće pojavljivati, imate također na ovoj, na dokumentu na mojoj web stranici. Ako dobijete 0,5, možete ga tako ostaviti, međutim, to je ljepše pisati kao jedna polovina. 0,7, 0,71 i tako dalje, to je korijen iz 2 kroz 2. 0,866 je korijen iz 3 kroz 2 i to su vrijednosti koje će vam biti potrebne za sinus i kosinus. Tangens i kotangens, 1,732 je korijen iz 3, a 0,577 je korijen iz 3 kroz 3. Sljedeći način je, malo se rijeđe koristi, da vi naš, vaš kalkulator ne ostavite u stupnjevima, nego da ga prebacite u radijane. U tom slučaju, vrijednost pi više nije 180 stupnjeva, nego je to onih 3,14. Tada ćete upisati sinus i kliknuti na onu tipku, imate tipku pi kroz 3. Ovi pi kroz 3 bi trebali staviti u zagradu. I jednako je, i dobit ćete opet tu vrijednost, 0,866, što je korijen iz 3 kroz 2. Pazite, ja vam preporučam da vam kalkulator uvijek ostane u D ili DEG. Nekako ste na to navikli. No, međutim, vi možete raditi kako god hoćete. Također, kosinus pi trećina možemo na nekoliko načina. Ako u zadatku kaže da izračunamo iz tablice, onda ćemo pogledati tablicu i vidjeti da je kosinus pi trećina je jedna polovina. Sad sami dokažite ove tvrdnje. Zadatak 1 po 2, 1 po 5, Dakić, Elezović, da je kosinus na kvadrat od pi trećina minus sinus kvadrat, pi trećina jednak minus kosinus od 2 pi trećine. I razlomačka crta 1 plus sinus pi trećina minus kosinus pi trećina, u nazivniku je sve isto samo s plusom, da je jednako tangens pi šestina. Probajte sami, ako ne znate, pogledajte kako ću ja to u sljedećem videu napraviti.